namjere. Ne, poklopilo se kad sam došao u PN USKOK da sam dobio poziv da ne bi stigao nikako. Onda su ponudili da me oni odvezu, sačekaju, vrate, razumijete. Tak se to slučajno poklopilo. I dao je baš topo. Pa ako može, gradonačelnik nudi vozila, zašto ne nudi vozila? Dobro, ali vi najde, hoćemo i vama... Gradonačelnik i vozila je ugodno u vašim... A čujte, pa zlouporaba je ako PN USKOK slobodnog čovjeka prevozi na ispitivanje. Pa to isto, imaju službeni nalog da vozi. Privatno će vam služiti.